Bočanje je jedan od najpopularnijih sportova rekreativaca, a sve više je jedan od najmasovnijih na području grada Osijeka i županije Osječko-baranjske. Jedan od uspješnijih klubova s dugom tradicijom i dobrim rezultatima je bočarski klub Višnjevac, koji ove godine slavi jubilej 30 godina postojanja. Povodom tog rođendana održan je i turnir u Bočanju, a novo bočalište u Višnjevcu posjetio je i gradonačelnik Osijeka Krešimir Bubalo, koji je domaćinima čestitao na jubileju i uručio klubu poklone. Grad ulaže u sport, a između ostalog i izgradnju novih bočališta.